odmah na početku našeg razgovora da nam pojasnite što je projekat prevencije rodno zasnovanog nasilja među mladima. Ovakav projekat je rađen na prostoru Bosne i Hercegovine i na neki način se pokazao vrlo uspješan. Radimo ga sa jednom fondacijom, Infondacijom iz Banja Luke kao i holandskom organizacijom koja je također pomagala dakle in fondaciju Kinder Post Zegers. Vrlo je važno da se kaže da vrlo često u stvari gledamo na prevenciju rodno nasilja kao na prevenciju od nasilja koje je fizičko i elementualno seksualno. Mi ovdje pokušavamo u stvari ovim mladim ljudima otvoriti na neki način vidike kako nasilje može biti posve drugačije, kako nasilje ono koje nekada umaju u vezu kada im se zabranjuje kontakt sa prijateljima ili prijateljicama s kojim su do sada bili, također jeste neki oblik kontrole na tom mladom osobom, a u ovim godinama upravo adolescentskim između 15. i 22. godine, kada se javi jedan takav oblik manipulativnog ili nasilja koje kontrolira osobu i ličnost onda se može očekivati da to nasilje koje je u tako mladim godinama takvo mentalno više ili emocionalno preraste u nekom trenutku kod odrasle osobe u neki oblik fizičkog ili eventualno seksualnog nasilja iz tog razloga smo upravo ovu skupinu odredili kako bismo pojasnili na neki način otkrili da li ovakvi oblici nasilja kod tih mladih ljudi su primijećeni Gospodine Ručeviću, zašto ste izabrali manje gradove ili ruralne, ruralna područja za realizaciju ovog projekta? Pa Emile, vi vrlo često znate da se uglavnom projekti rade u velikim gradskim sredinama, da je mnogo lakše doći na taj način do recimo mladih ljudi, mlade populacije. Mi smo odabrali eh, prigradska područja ovdje grada Mostara, odabrali smo i dva manja mjesta u Republici Srpskoj i jedno manje mjesto ovdje u našem kantonu, dakle u zapadnoj Hercegovini, riječ je o Čitluku, Ljubinju i i Nevesinju. Također smo odabrali Žito Misliće, Blagaj, Bunu, Ortiješ, dakle sve ono što se nalazi oko grada Mostara, čemu se u ovakvim projektima obično ne pominju ovakva mjesta. Najčešće kada je riječ o prigradskim područjima, to su stvari koje su vezane za zemljoradnju, za neki oblik sadnica, voća i tako dalje. Mi pokušavamo, dakle, upravo kroz ovaj projekt da dodirnemo ovo područje koje je poprilično neispitano, gdje mladi ljudi nemaju mogućnost da rade određene kreativne stvari, ali i da uče određene stvari. Dakle, mi ćemo se ovdje svakako zasnovano, zasnovanost našeg projekta jeste na nasilju, ali drugi dio projekta je upravo monitoriranje rad s tim mladim ljudima na pisanju projekata, načinu kako trošiti novac, kako biti odgovoran za novac, jer ćemo također imati grantove koji su nam također važni da im podijelimo i da taj način, usvo, da oni u svojoj zajednici govore na ovu temu. Dakle, rodno zasnovanog nasilja među adolescentima, među, dakle, ovim partnerskim vezama. Ono što je zanimljivo, mladi ljudi najčešće ne prepoznaju nasilje u partnerskim vezama. Kakve sve oblike nasilja danas primjećujemo? pop Vrlo često kod mladih ljudi možemo čuti, ali i kod odrasli možemo čuti kada pričate vi sa svojim klincima, kada su neko tako ovoj mama, tata, on je ili ona je ljubomoran jako, ne znam šta, šta, šta da radim, stalno me zove na telefon, stalno kontrolira gdje sam. Dakle, mi možemo reći da je u nas obično tako uvriježeno je, dakle u Bosni i hercegovini ovdje u Mostaru se kaže kad je neko ljubomoran onda te i voli, ali vrlo često ne govorimo o tome kako ta kontrola smeta da budete slobodni. Recimo, to može biti jedan od aspekata, svađa vrijeđanje također. Mi to ne smatramo, odnosno imamo kao pravo da se svađamo, imamo pravo da vrijeđamo na bilo kojoj osnovi. Dakle, to je početak upravo nasilja, to je neki oblik kontrole manipulacije, jedan oblik emocionalnog nasilja na koje vrlo često zatvaramo a oči, ali koji može dovesti do određenog oblika da ta osoba na kojoj se vrši takav oblik nasilja se zatvara, da na neki način postane plašljiva, a plašljivost i strah kre određeni oblik mržnje, a nakon toga i agresije. Dakle, takve osobe koje su žrtve vrlo često mogu u datome trenutku realizirati jedan oblik također frustriranosti koja može dovesti tu osobu do oblika naslja koje obavlja ili radi to nekome drugom. Dakle, upravo ovo emocionalno nasilje o kojem sada govorimo, ovaj oblik kontrole i manipulacije koje se dešava među partnerima u samoj vezi će biti na neki način reflektorom, vrlo jasno naznačeno u ovom našem projektu, na neki način vrlo dobro osvjetljeno i na to želimo upravo da skrenemo pažnju. Još bih htio dodati da ovo o čemu sada govorim je potkrepljeno različitim istraživanjima koja su rađena. Infondacija je radila jedno obimno istraživanje na 20, u 23 grada Bosne i Hercegovine koje upravo govori o ovome da među ovom skupinom, dakle od, 19, od 15 do 22 godine upravo ovaj oblik nasilja je u procentu najvidljivi. Čak 61% mladih ljudi iz ove adolescentske skupine, dakle mladih ljudi između 15 i 22 godine trpi neki oblik emocionalnog nasilja. Projekt će mladim ljudima malo pre ste spomenuli nuditi i grantove za njove inicijative. O kojem novcu se radi? Dakle, ovo je dosta mal projekat. On je, znači, oko 20.000 maraka, od čega polovina će ići upravo ovim mladim ljudima kako bi oni mogli realizirati svoje e, različite inicijative u svojim sredinama dakle u prigradskim i ruralnim područjima na ovu temu o kojoj govorimo e, za nas je izuzetno važno da upravo u ovim sredinama oni svojim vršnjacima i svojim roditeljima pokažu e, kako izgleda neki oblik nasilja kroz njihovu intervenciju dakle kroz njihovu inicijativu u samome e, prostoru ono što je također važno za ove grantove jeste da ćemo grantove dijeliti strikte individualnim, i nefo, individualnim osobama i neformalnim skupinama. Dakle, neće biti strikte to vezano za organizaciju koju nađemo tamo na mjestu, nego ukoliko budu to maloljetne osobe, onda će roditelj također biti upoznati sa, dakle, novcem koje će oni dobiti za realizaciju određenog projekta, te samim tim uticati na odgovornost, realizaciju, ali i na uticaj tog projekta kojeg će imati u sredini. Dakle, osim toga što ćemo vrlo jasno pričati o tome što je nasilje i kako se nasilje može dešavati u partnerskim vezama formalnim i neformalnim, vrlo je bitno da ćemo pratiti ove mlade ljude kroz projekat, da ćemo pisati s njima, sugerirati im, na neki način realizirati s njima projekte, dakle i to će naučiti, a prije svega odgovornost prema novcu kojeg su dobili za realiziranje određenog projekta, mislim da će im to biti ozbiljna i dobra škola jednim dijelom ste već i rekli ali evo možemo još za kraj ponoviti što očekujete u konačnici od ovog projekta obično se govori o podizanju svijesti nama je vrlo važno da oni realizirajući određene intervencije dakle inicijative u svojoj zajednici pokažu koliko su razumjeli to i način na koji će oni to prezentirati. To može biti sport, to može biti kultura, to mogu biti različite aktivnosti drugoga tipa koji oni misle da će biti najbolje za njihovu sredinu kako bi u toj sredini podigli svijest na ovu temu. Za nas je jako važno da ostanu i određene poruke koje ćemo kasnije prezentirati na velikoj finalnoj završnoj uh, za, završnom događaju koje ćemo raditi. Dakle, radit ćemo fotografije sa porukama, ali i audio dio snimke gdje će mladi ljudi poručivati šta je za njih nasilje i kako to nasilje prevazići. Dakle Projekat je vrlo kratak, traje nekih pola godine, dakle od 15.8. do 15.1. naredne godine, tu ćemo ga i završiti, finalno večer će se najvjerojatnije najvjerovatnije desiti u Mostaru, a ove male dakle, prezentacije njihovih projekata će prije svega biti značajne za njihove zajednice, kao što sam rekao, prigradska ruralna područja oko grada Mostara, te ova četiri manja mjesta, Žitomislići, Čitluk, Ljubinje i Nevesinje u Republice Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine. Bio je ovo Huso Oručović, koordinator projekta. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.